Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice provela je projekt Zelene zebre u kojoj su bile uključene najranjivije skupine u prometu, a sve kako bi se podigla svijest i pažnja svih sudionika u prometu. Projekt Zelene zebre odobren je od Ministarstva unutarnjih poslova na natječaju za nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa Republike Hrvatske 2011. do 2020. Projektom se željelo povećati informiranost javnosti o potrebi zaštite pješaka u lokalnoj zajednici s naglaskom na korištenje obilježenih pješačkih prelaza. Ciljane skupine ovog projekta bila su djeca predškolskog uzrasta, osobe s invaliditetom i osobe starije životne dobi. Naime, sve tri skupine su jako spore skupine koje se sporo kreću i koje najčešće stradavaju. Evo, jučer vidjeli smo u jednom mjestu pored Koprivnice da je upravo na pješačkom prelazu stradalo jedno dijete, što onda se nekad pitam da li je ovaj iznos od 84.000 kuna koje je ministarstvo dalo dovoljno da dođemo u svako mjesto, u svaku školu i informiramo svakog vozača i sudionika u prometu. Partner u projektu bio je i dječji vrtić Vrapčić iz Drnja. Upravo na području njihova vrtića postoji samo jedan obilježen pješački prijelaz, što je često opasnost u prometu za najmlađe sudionike. Djeca nam se ne samo predškolske dobi, naravno oni uz pratnju roditelja, ali kasnije i školarci kreću tom magistralnom cestom prema školi i vrlo važno da je barem više ovakvih projekata, da ne samo lokalna zajednica koja mislim da je dovoljno osviještena, ali i ljudi koji su iznad njih, a nema dovoljno financijskih mogućnosti sama lokalna zajednica, da osvijeste važnost više obilježenih pješačkih prijelaza, ne samo za djecu nego i za osobe s invaliditetom. Vrlo lako sad to oni i svjesno i pokazuju i interpretiraju i govore svojim starijim ukućanima i ljudima s kojima se sreću, jer u našoj šetnji baš samim mjestom Drnje uočavali si gdje jesu prilazi prilagođeni osobama s invaliditetom i starim osobama koje se teže kreću. Dakle, vrlo su osviješteni o tome. Isto tako su uočili i nadam se da je u slijedu razgovori s načelnikom općine Drnje i vjerujem da će on to riješiti, znači prilagoditi i ulaz u same dječji vrtić Drnje koji za to nema predviđeni prijelaz. Osim onih najmlađih, partner je i IPA Međunarodno policijsko udruženje Regionalni klub Koprivnica, kao i klub za starije osobe Mariška. Mi smo isto populacija koja je ugrožena u prometu. Imamo pomagala za hodanje, ja sam 100% invalid i nije svagdje cesta prilagođena našim pomagalima. Moramo onda nositi malo kolica pa podići da tako prođe. Međutim, na mjestu gdje smo se našli sa djecom i sa odgajateljicama i sa našom Marijom, koja je vrlo agilna za pripremati ovakve korisne stvari, vidjeli smo da je promet vrlo gust. Autobusi, kamioni, mali autići, osobni automobili. I tako da stvarno djeca moraju znati kako se prelazi preko ceste. Kroz projekt je provedeno nekoliko aktivnosti, poput aktivnosti Pogledaj dva puta, koja je bila namijenjena za članove udruge osoba s invaliditetom, zatim Sigurno do doma i Ne mogu sam za korisnike kluba Mariške i Doma za starije osobe Koprivnica. Tu su još i projekti Da bi mali znali, Veseli semafor, Lutkica Mirica ide preko zebre i Vrapčić u prometu, usmjereni na najmlađe sudionike. A u sklopu projekta izrađen je i animirani film Oprezni Garo, te snimljen spot pod nazivom Skrivenom kamerom preko zebre. Vrijednost projekta kojim je postignuta veća informiranost direktnih korisnika u prometnoj kulturi je 84.000 kuna.